Nekoliko hiljada djece bez roditeljskog staranja sa područja bivše Jugoslavije, koji su štićenici nekog od dječjih domova, u buduće će putovati i družiti se sa vršnjacima iz drugih balkanskih država. Ovo je rezultat potpisanog sporazuma o saradnji, čiji inicijator je rukovodstvo dječjeg doma Mladost iz Bijele. Mislimo da je jedna dobra ideja, jer dijete, ako je bez roditelja i bez roditeljskog staranja, veliki je značaj da li će ono naći prijatelja u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Sloveniji, jer veliki je problem toj djeci kad izađu iz domova naći svoje roditelje, naći svoje prijatelje, naći zaposlenje i tako dalje. A ovo sve ide tom cilju da djeci što bolje obezbijedimo budućnost. Prednosti saradnje su brojne. Od sporazuma će najviše koristi imati upravo djeca, odnosno štićenici dječjih domova. Prije svega je to razmjena iskustava kako naših kolega, tako i djece, zatim proširenje prijateljstava i nadamo se za budućnost i veća mogućnost zaposlenja djece. Naravno, ako se uspostavi bezvizni režim putovanja djece, znači veća mogućnost odlazaka djece kako u Sloveniju, u Srbiju, u Crnu Goru, u budućnosti naravno mogućnost proširenja sporazuma i sa Hrvatskom i sa drugim zemljama. Samim ciljem što smo se skupili sa prostora bivše Jugoslavije, ovaj prvi naš sastanak, ja mislim da će donijeti puno našoj djeci u našim domovima, razmjena, saradnja, druženje, prijateljstvo i sve ostalo što ide za djecu koja imaju do 18-19 godina. Sličnog su mišljenja i predstavnici dječjih domova iz Srbije i Makedonije. Svi se nadaju da će djeca kroz međusobno druženje lakše podnijeti život bez roditelja i postati stabilne ličnosti. Pretpostavka je naša da ćemo prevashodno unaprediti kroz ovu saradnju neke stručne stavove koji će u svakom slučaju pomoći da se na kvalitetniji način organizuje zaštita dece. Inače, predviđeno je i neka razmjena i druženje dece, znači sa bivših prostora stare Jugoslavije, što je također vrlo interesantno. Razmjena na te iskustvima od grupnih individualnih razgovora, pristup do djece, njihove i naše iskustva, posjeta njihove domove i naše način i metoda na rad. Ja mislim da to će da puno vlijaje u pozitivnih rada i kod njih i kod nas. Učesnici skupa najavili su da će u sporazum uskoro biti uključene i ustanove za dječju zaštitu iz zemalja Evropske unije.